ono što je užasno važno i za ove ljude koji su se danas ovdje okupili. A važno je zato što sve što mi ovdje radimo danas je gašenje požara. Ono što je trebalo raditi je progresivna politika. Trebalo je spriječiti da se ugasi Uljanik, da ljudi ostanu bez posla, da isele iz ovog grada, da trgovine ostanu bez posla jer nema tko kupovati u njima, da ljudi ostanu u svojim stanovima. Ovaj grad je trebao voditi progresivnu stambenu politiku. Na to smo upozoravali još u prošle godine u 11. mjesecu, o čemu je ovdje bilo riječ. Znači da kada se prodaju Uljanik Standard hoteli, Samački hoteli, da će ljudi ostati bez svojeg krova nad glavom. Nije riječ o progresivnoj politici, riječ je o gašenju požara. Gledajte, mene malo vuču emocije. Vuču me emocije jer kad pogledate tamo vidite Uljanik. Uljanik koji je gradio, odvajao novce da bi se gradilo Samačke hotele i sve ovo što se gradilo po Puli. Nečijom nebrigom Uljanik je propao. Neko se na osnovu toga obogatio. Nažalost, istu sudbinu doživio je Uljanik Standard, koji je bio najbolje stojeća firma. Neko je kupio zlato. Upozoravao sam u trenutku kad se dogodio stečaj, upozoravao sam i grad, tadašnju vlast, da kogod kupi Uljanik Standard, da to znači da će Samačke hotele prenamijeniti u nešto drugo. Ima tu i disko klub Uljanik, ali važni ste vi. Ispred svega važni su ljudi. Ispred svega važan je krov nad glavom. Danas imamo situaciju da novi vlasnik najavlja od 1.4. vi ste na ulici. Neovisno da li vam je riješen status, da li vam je riješen stambeni status. Nećemo stati. U ponedjeljak predstavnici stanara idu na razgovor u gradsku upravu. Pratit ćemo cijeli proces. Ljudi nisu niti trebali doživjeti ovo što su sada doživjeli, a to je da već mjesecima brinu hoće li imati gdje živjeti, ali pratit ćemo da se njima osigura smještaj po uvjetima koje su imali do sada, da se njima osigura da budu uključeni u ovaj proces koji je eto započeo i mi sad ovdje gasimo požar i da niko ne ostane bez krova nad glavom. Mi ovdje govorimo o temeljnom ljudskom pravu. Mi ovdje ne govorimo o nekim zaradama. Govorimo o nečem bez čega niko ne može živjeti, a to je krov nad glavom. Svako ima pravo na krov nad glavom. Problem je, šta da vam kažem, 41 godinu sam u Samačkom hotelu i sada se vrši pritisak i psihički i svakako. Jutro se pronašlo neko navodno rješenje, imate li povjerenja da je to rješenje realno? Ne znam, dok se ništa, dok ne bude konkretno, sumnjam u sve. Da, danas smo se sastali ovdje, nažalost, da branimo stanare, da branimo one koji su najslabiji, koje baš nitko ne želi, na koje praktički svi okreću se kontra njih. Radi se znači o stanarima Samačkih hotela gdje se danas nalaze radnici, dio radnika, dio penzionera i dio socijale, koji stvarno ne mogu u ovim uvjetima naći negdje drugdje smještaj. Imamo situaciju da nam dolazi sezona gdje naravno svi hoće izdati svoje sobe za turiste. Dolazi nam, nažalost, i ova situacija sa Ukrajinom gdje nam dolaze i Ukrajinci. Ja prihvaćam da treba tim ljudima pomoći koji dolaze iz Ukrajine. I to je stvarno pohvalno ako se nalazi rješenje. Ali ne može se zaboraviti naše ljude. Mislim da na prvom mjestu moraju biti naši ljudi, naši građani. Pa gledajte, jutros u 8:30 počeo sam dobivati informacije da su se neka rješenja našla, da ih grad pronašao, da se radi o jednom hotelu koji se nalazi unutar grada Pule, nakon čega je stigao i poziv do gradonačelnice ili pročelnice koja je pozvala znači mene i nekoliko stanara da se odazovemo u ponedjeljak u 8:15 na sastanak u grad Pulu kako bi nam iznijeli što se je u biti dogovorilo. Međutim, ja opet kažem, u životu smo probali sve i svašta, puno toga nas obećavalo pa se nije ispunilo i na sve pušemo, znači i na hladno pušemo jer se bojimo. Znači, mene itekako zanima da vidim kakvi su to prostori, kao što zanima naravno i stanare, da vide kakvim se to prostorima radi, koliko bi to trebalo iznositi i šta to znači za budućnost. Da li je to neki vremenski period od mjesec dana, od godinu dana ili puno više.